Nakon naših reklama ponovo ćemo se vratiti na glazbu. Kao što sam rekao, danas ćemo biti bogati s glazbom. U studiju je jedan glazbenik koji je zapravo poveznica Promine, Komiže, Njemačke i sada Zadra. Damir Ljubičić i skupine sastava Visoki let. Dobro jutro i dobro nadošli. Dobro jutro, Nino. Prije nego što vas počnem malo ispitivati, pogledat ćemo novi spot koji je izašao tek, čini mi se, 1. rujna. Da. Prije par dana, evo sam. Eto, bravo. Pa ćemo pogledati spot i nastaviti sa našim razgovorom. Visoki let. Vidjeli smo novi spot. Dobro jutro još jedan po Damire. Znači, kad je spot izašao? Spot je izašao sad, znači, 1.9. Prvi devet je izašao i evo, tek je krenula promocija. Vi ste prva medijska kuća u koju sam došao. Eto, imamo ekskluzivu malo. Eto, ekskluziva odmah. Bravo, na prvom. Zadar na prvom mjestu, jel? Kao što sam rekao, poveznica, rođeni ste u Promini, ako se ne varam, živjeli ste na Viru. Da, Promina, u principu u Njemačku živim najduže vremena. Da. Dobar dio djetinjstva sam proveo u Komiži, na otoku Visu, gdje mi je baš ono vučem prelijepe uspomene. Sad sam se vratio, preselio sam se u Zadar, evo. I vi roditelji? Moji su roditelji već dugo u Zadru, oni su već starosjedioci. Roditelji su jako dugo, mati mi živi tu u Arbanasima. Ja je pozdravljam, jel? Bravo, naravno. Da, sigurno, jel? Da, to je lijepo čuti. Skupina, sastav, Visoki let. Kako je došlo? Kad ste se sastali i tko su ti ljudi? Pa, to su moji stari prijatelji. Mi smo nekada svirali davno i slučajno smo se sastali nakon dugo godina. Jedan taj bubnjar benda, Mario Plazanić. On inače, koji bubnjar, on živi u Austriji. I onda smo se sastali kod njega, on ima glazbeni studio. I tu smo se sastali čisto onako
Prijateljski. Prijateljski, da. I onda se rodila ideja da snimimo neku pjesmu skupa i onda je prva pjesma, napravili smo spot i onda smo krenuli, ja sam to poslao na par radio postaja, na ono, i odjednom su... Zavrtilo se. Zavrtili su odmah na HRT 2, i onda sam ja nazvao, rekao, dečki, i onda smo sad tako da smo odlučili da ćemo sad onda smo snimili drugi i treći spot je isto već snimljena. Pjesma je snimljena, samo sad još spot još nije gotov. O snimanju spota, vidimo baš kadrove sad koji idu preko našeg razgovora. Gdje ste snimali spot? Prvi spot, ovaj novi spot smo novi snimali, spot, da ove kadrove za ovaj novi spot smo snimali, su snimani u Austriji i ove kadrovi su snimani u Sloveniji. Da. Znači ova djevojka model, ona je snimana u Sloveniji, a ovo je snimano u Austriji. Vrsta glazbe koju izvodite? To je pop rock. Da. Pop rock. Ja inače više preferiram, ja sam više rock glazbenik, ali ali ovo je nešto što radim u principu, možda malo razblažena varijanta. Da, malo pitkije, ajmo reći, pa, nego pitkije, sam jer sa, direktni mislim, rok. Kad bi ja sam snimio stvarno što ja slušam, ne bi niko zavrtio. O, dobro, vjerojatno bi, ali ima publike za svaku vrstu glazbe. Puno manje, jer u principu publika je sužena kad bi sad svirao baš ja s principa, iskreno rečeno, ja sam svirao teški heavy metal. To sam od uvijek radio i svirao, kažem, ali dobro, kako čovjek, kako prođe vrijeme, onda... I sad sve slušam isto, ne idem više tako, ne slušam nija više tako teško. Sve ja dobro, više volim dođe, dobre malo, balade. S godinama dođu, ono jednostavno. Da, sigurno, jel? Skupina je, koliko imate? Nas smo trojica, basista Laštro, Boris Morrison. Da. Morrison ga zovemo, zato što je na Jim Morrisona isti je. Stvarno, basista dosta sličan na njega posjeća. Čak su i ono, kad je bio mlađi, ponašao se kod Jim Morrison, rockerski. On živi u Celju, u Sloveniji. Bubnjar živi, Mario Plazanić, Pinđo. On je inače porijeklom dole iz Vrlike, Dalmatinac. I on je živi u Austriji. Ima također glazbeni. On ima glazbeni studio, Morrison svira inače svira gitaru, najčešće radi gore isto te rock koncerte u Sloveniji, snima te, uglavnom radi te koncerte motorijade i ne znam ni ja sa svojim, ima još taj nekakav bend gore u Sloveniji s kojim radi, a u bendu je kod nas svira bas gitaru, i uvijek je svirao i prije kad smo bili mlađi svirao je bas gitaru. Odakle u vama je ljubav prema glazbi? Kad ste to primijetili da se rađa, da tako kažu? Pa šta znam, ja sam sa 4 godine već počeo svirati, ali uglavnom moram priznati da je ljubav prema glazbi je više, čača je volio glazbu i moram priznati da je on mene u principu, ja sam isto onako klinac volio malo, međutim već sa 5-6 godina, pa neću sad reći da me čača maltretirao, ali možda malo i je, jel? Dobro, uz njega ste skakali oko njega dok je svirao, vjerojatno. Ja sam imao, inače imam brata i sestru, koji su isto svirali u početku, ali oni nisu bili nekakvi talenti, nisu nikad ništa ni napravili. Ja sam onda tako, kao najmlađi obitelj, jel? I onda sam cijeli život, ja nikad nisam radio u nekakvoj tvrtki nekoj, nešto da se radi, isključio samo glazbu, da, radim. Dobro, to je lijepo. Čute, svirate nekoliko instrumenta? Da. Dobro, ja imam svoj glazbeni studio, koji je mislim, od 8 sati do 10 svaki dan provodim u studiju, od jutra do navečer, nastupam uživo i pored toga još onda sam se usput počeo radim i video glazbene spotove. A to je sad poveznica jedno i drugo je danas povezano. A znači, vratimo se na instrumente, što svirate? Pa sviram, ajmo reći, gitaru i klavijature, to su mi dva instrumenta koja su glavna, u studiju naj koristim dosta klavijature, a gitara mi je prvi instrument, evo. Možemo reći da ste također, naglasimo, da ste vi i prije Visokog leta već pomalo radili na glazbi, snimali. Jesam, ja sam pod imenom Damir Ljubičić, prije ovoga benda Visokog leta sam izbacio
dva CD-a. Jedan je, prvi je bio Putem nebeski za Milenium. To je Zadarska kuća. Da, ne znam, ti se vjerojatno sjećaš te kuće. A drugu sam izbacio za Croatia Records. Mm-hmm. Ovaj drugi CD i na njemu je bila ta jedna pjesma Lijepa Zadranka koja se dosta vrtila na bila je od i na CMC-u, vrtila se i ovdje u Zadru se, bila je dosta slušana, ima od toga mislim već 10 godina. 10 godina već. Mislim da ima, nisam siguran sad. Da. Pa to je dosta. Kako je došlo do snimanja prvog albuma? Pa dobro, a znaš kako, ja sam uvijek radio u studiju i onda sam uvijek snimao drugima, onda rekao, hajde snimim i sebe nešto. Tako, onda sam snimao taj prvi CD, onda poslije toga sam snimao i drugi u pauzi, kad sam radio druge projekte, onda sam i sebi radio i tako. Da. Znači, usputno, da tako kažemo. Da. Pa, eto, to. Gotovo usputno. Kad sjediš u studiju svaki dan, onda uvijek ti padne neka ideja. Ja sam inače, i pišem te, sve te pjesme sam napisao. Znači, kantautor ste zapravo. Kantautor, da, točno. Da. I vodeći vokal, znači, iskladatelj onda, jel? Pa možda to sad sve malo puno zvuči. Nije, zašto ne? Ko ima glazbeni talent, zašto ne? Nadarenost glazbenu, može puno kutova. Da, pa eto tako. Dobro, ja sam kažem, ja sam jako puno sam uživo svirao i dan danas sviram jako puno. Da. Baš uživo, puno sam proveo sati na bini. Takav je posao, mislim, svako ko živi od ovog posla, sve moje kolege koje stvarno žive od ovog posla, oni znaju da moraju da bi živjeli moć. No, jednostavno to je da tako kažem težak, krvav posao koji se radi. Znači ti nekad nije svaki koncert dobar. Bude lošiji, bude bolje posjećen, slabije posjećen. Bude svašta tu. Padne kiša. Pa mislim, bude. Da, i u diskotekama onda nekad bude svašta. Tu nekad začeštari ne smiju reagirati, ljudi popiju. Pa mislim, tu je događaj. Mislim, takav je posao. Takav je posao. Noćni život. Kad ste počeli nastupati? Znači, kad ste počeli izlaziti? Da. Već sam kažem, već sam prvim tim, baš s ovim dečkama s kojima sam radio, kao klinic smo već krenuli rano, ne znam, ja sam već sa 15 godina, mi smo već krenuli, 14-15 godina, već smo krenuli svirati. Samo u to vrijeme nije baš bilo toliko instrumenata i ove tehnike koja je danas bila. Evo. Da, sigurno. Ali znači, kakvi su doživljaji sa tih prvih snimanja? Evo, kao klinac, tako rečeno, s 15 godina ste izašli na scenu. Kakav je bio osjećaj? Teško me, prvi nastupi su bili u principu u školi. Da. I onda bilo su to druga vremena, sjećam se u to vrijeme, mi smo imali jedno pojačalo i na to pojačalo prvi ti nastup. Jasno. I mi smo bila su dva kanala i mi smo, znači ja sad u jedan kanal, pošto nije bilo u to vrijeme, tako je bilo. Jel? Ja stavim gitaru u pojačalo i u drugi kanal od pojačala stavim mikrofon. I sad sjećam se, mene to tada u to vrijeme jako dobro zvučalo, ali mogu misliti da je to, ali tada nije bilo baš te tehnike kao danas. Jel? Danas je to digitalna sve tehnologija, jel, naravno to se spoji i Wi-Fi. Tako rečeno, gotovo. Da. Prvi hit kad ste izbacili, to je bio Potonem pa se podignem, jel? Što se tiče visokog leta. O čemu ta pjesma govori, nju ćemo vidjeti na kraju razgovora. Da, nju ćemo vidjeti na kraju. Evo, vidimo i kadrove već sada. Da, tu sam pjesmu napisao kad sam išao iz Zadra za Stuttgart, za Njemačku. Da. Na putu, znači. Na putu, da. Evo, vraćao sam se iz Zadra i onda mi je došla ta melodija i tekst i onda i cijeli put sam do Stuttgarta nije mi izlazio stalo i na kraju sam stvarno kad sam došao do Stuttgarta već imao, ajmo reći, veći dio pjesme i teksta je bilo već gotovo. I onda sam sutradan ušao u studiju i onda sam je snimio. Bravo. Znači road song, da tako kažem. Da, baš tako i tako napisao. Da. Spot je sniman gdje? Isto, znači spot smo snimali isto u Austriji i u Njemačkoj. Evo, jedan drugi dio spota. Model koji je u spotu, to smo radili u Njemačkoj. Što se tiče... Ako te interesira, mogu treći za treći spot. Da, naravno. Sad ovih dana ćemo snimati ga. Našao sam lokaciju i snimat ću ga na Mastrnici, ali ispod mosta. Da. Bravo, eto, malo promjene svi od Ozgova. Svi od Ozgova, ja ću ići dole ispod mosta. Bravo, eto, lijepo. Treća pjesma Dobre godine, izašao je singl. Znači, singl Dobre godine je izašao, pjesma se zove Dobre godine i singl Dobre godine,
ali kažem, za tu treću pjesmu još nije gotovo spot. Jasne. Biće, ja mislim, za jedno mjesec do dva dana će izaći. To ćete vam ponovo, to ćemo ponovo ga prezentirati vas, pa ćemo na našoj ovdje, televiziji. Naravno, obavezno, ja, to zasigurno. Nekoliko riječi i o tome, o vašoj produkciji. Znači, kako ste ušli u te producentske vode? Pa, znaš kako, ja sam jednostavno oduvijek, čovjek to se tako, čovjek se sa tim rodi. Znači, mene oduvijek interesirala ta glazba, ono, da tako kažem, i onda jednostavno to dođe samo po sebi. Prvo sam radio u drugim studijima i onda normalno sam već nakon nekog vremena sam skužio sam da ja moram otvoriti svoj studio, jer bi bilo to malo ovamo kad sam radio u drugim studijima, kad sam radio za druge studije, prvo sam nešto malo snimao u drugim studijima i sad studija brzo prođe, a ja sam, stvarno volim dugo raditi. Studio se plaća na po satu. Radi se po satu, da, i to su enormne cifre, pogotovo prije su bile. Kad nije bilo dovoljno studija. Kad nije bilo ovo. I onda sam, ja se sjećam, prije su, recimo, kad sam prvi studio otvorio, to je bilo masa opreme. To sad se sve smanjuje se, kako se kaže, a zvuk je sve bolji. Sve bolje, bolje. Da, pa, da. Kakva je razlika produkcije, primjerice, u Njemačkoj? Nećemo sad Sjedinjene Američke Države, gdje se na spotove troše budžeti malih država, ja kažem u šali. Kakva je razlika produkcije, recimo, rada u Njemačkoj, u Hrvatskoj? Mislim da nema, da je nikakva razlika, s obzirom, jer ja sam radio dobar dio, pjesama koje sam nešto sam radio u studiju, sam radio za njemačke pjevače. Dosta sam radio sa strancima, radio sam, znači, produkciju strancima, isto je produkcija. Znači, bend Visoki let koji sam tu snimao te pjesme koje su se vrtile gore u Njemačkoj, ja sam radio jednu drugu produkciju. Jednu drugu. Znači da je ista produkcija. Da, dobro. Znači, troškovi produkcije... Pa mislim da dosta ljudi, a da se razumijemo, mislim, koliko love, toliko i glazbe, jel? Mislim da dosta ljudi, prije recimo 10, 15, 20 godina, pa nekakve studije, ja znam da su nekakvi veliki bendovi išli snimati u Londonu, Englesku, pa onda tad je vjerovatno možda i bila bila razlika, jer tad je oprema bila strašno skupa. Ja znam u to vrijeme, recimo, ti nekakvi halovi su bili, ili nekakvi uređaji su bili nenormalno skupi. A mislim, današnje digitalno vrijeme da, recimo, ne znam, ja sam se slušao baš sam pažljivo slušao, ne znam, Parni Valjak i s ovim novim pjevačom snimili produkciju. Baš sam pažljivo slušao, to zvuči na svjetskom nivou. Lijepo čut. Što se tiče instrumenta, znači, kakva je sad razlika kad ste počeli raditi i danas, recimo, što se kupnje tiče? Jer nekad mnogi klinci si nisu mogli priuštiti električnu gitaru. Pa nije bilo šanse, da se razumijemo. To je bilo ti sada, danas svaki klinac se može priuštiti. Recimo, u to vrijeme, na primjer, ne znam, Fender Stratocaster, klasična gitara, u to vrijeme vrlo, malo je ko uopće mogao se kupiti. Koji John Stulić spominje u svojoj pjesmi. Ja sjećam se da se naruči, da dođe iz Amerike, to je koštalo, za to vrijeme to bilo enormno. Danas neki pristojan Fender original, američki, se može kupiti već od 1000 eura, 1000 i nešto. Mislim, što se praktički svako može napraviti. Ja sam to sjećam za svoju prvu gitaru, ne znam koliko sam dugo šparao i onda, mislim, čača je pomoć, to je bilo, kupiti instrument je bilo... A ovdje sad može jedan mladi rocker, da tako kažem, odraditi ljetnu sezonu i odmah kupiti električnu gitaru bez pomoći roditelja. Odradi par svirki, mislim, brzo odradi, zavisi koliko plaćen, ali vrlo brzo može. S kim ste sve nastupali u Hrvatskoj, recimo, u svojoj karijeri? Pa ja sam u principu, pošto sam puno svirao, nastupao, ajmo reći, sa... Što kaže, nisam bio, rijetko sam bio u pratećem bendu, nisam to radio, ali uglavnom, pošto sam stalno svirao po tim diskotekama gdje su gostovali... Poznata imena. Da, sva poznata imena, manje više. Tako da sam, ajmo reći, sa svima manje više, uglavnom. Mislim, sretali smo se, naravno, dođu diskoteku, onda sviram ja jedan set, pa dođu, lupam od Severine do ne znam sad, da
ne nabrajam sve što postoje. Nisam nikad sjedio ovaj, recimo sa Mišom Kovačom, što mi je velika želja, i sa pokojnim Oliverom, ja i sa Oliverom Dragovićem, recimo isto nisam. Da. Nije bilo prilike, nekako se nije tako desilo. Da. Sa Džibunijom i tako, to su ipak ljudi koji su radili puno veće koncerte, nisu dolazili recimo u diskoteku, ne znam, lupam sa 1000 ljudi ili ovaj, 1000 i pol ljudi. Taj noćni život, noćni nastupi su krva posao. Na jednoj od ovih bivših zadarskih televizija radio sam kao mlad emisiju o noćnom životu i čovjek se zaželi, znači nakon svih tih izlazaka petkom, subotom, gdje ti ljudi zavide, zaželiš se ostati s curom u kući u subotu i gledati televiziju. Banalno, kažem. Nastupi koji ovisi, znači kad ljudi dolaze u tu diskoteku ili na tu lokaciju, sve je dobro kad to počinje u 9, jel? Pa završi do 11 ili do ponoći. Ali kad počinje u 1 pa završava u 3-4, koliko je teško taj noćni rad zabavan, koji mora biti također. Morate biti nasmijani, znači svirati, zabavljati druge ljude. Pa znaš kako je, ja sam dosta puta recimo svirao po temperaturom i bolestan, jer definitivno nema izbora. Tako je. Mislim, kažem, ja i zna se desiti recimo, ajmo reći, smrtni slučaj obitelji i sad recimo meni se desilo, ne znam, kad mi je ujak umro, imao sam nastup, ja sam već nakon nekoliko dana već bio na bini, to je, moram reći, strašan osjećaj. I sjećam se kad mi je čača umro, onda sam napravio stvarno dužu pauzu. Ali sjećam se nakon 3 mjeseca već prvi nastup, kad sam prvu pjesmu krenuo, krenuo pjevat, krenuo sam se suze na očima. A što se tiče samih tih nastupa, ipak na kraju, u sad taj napor, obično stoji visoke temperature u tim zatvorenim klubovima, buka, dim, sve ostalo. Znači, ali ipak nakon koncerta, kad to završi, kad vidite da je publika bila zadovoljna, vjerujem da i u vama se probudi jedno posebno zadovoljstvo. Pa dobro, mislim, gledaj, kad stalno sviraš, to isto kao... Rutina. Meni je nekad lakše, meni je lakše, ja bi to, stvarno puno sam nastupao. I nekad bi rađe, recimo, sad mogu raditi u vrtu taj isti vremenski period nego ići na svirku. Ali dobro, mislim, takav je posao, pa... Dobar, mislim, kažem, ja se ne želim da se ponovo rodim, ponovo bi radio isto. I sve bi ponovo opet uradio. Znači, bio bi opet glazbenik i ne želim se na to. To sve kažem. Ali ima dosta teški, kao u svakom poslu. Jel? Ima dosta teški trenutaka. Bude onda neka čovjek dođe i kaže što mi to sve treba. Sad ću se naći nekakav posao pa ću nešto raditi drugo, ali... Da, ipak se čovjek veže uz neke stvari. Ja kažu da na svijetu ima jako malen broj ljudi koji radi ono što vole. Većina ljudi dolazi namrgođena na posao, ne priča s nikim, mislim, šalim se, ne sad svi, ali naravno. Ne priča s nikim dok ne popije kavu i jedva čeka pobjeć kući. Ako se ne varam prema podacima koje sam čitao, samo 3% ljudi u cijelom svijetu radi ono što voli. Znači, s osmijehom dolazi. Ozbiljno? Da. Samo 3%? Samo 3% ljudi. U cijelom svijetu, to su podaci nekakvi koji sam pročitao. Onda ja sam u te ta 3%. Da. Ja također, tako da dobro vas razumijem. Mi smo sretnici, jel? Točno tako. Točno tako. I onda čovjek ne gleda na neke druge stvari. Jednostavno, kad voliš ono što radiš, to je bogatstvo. Pa je, moram ti priznati da ja recimo nekad, evo konkretno kad radim nekakve ove svoje pjesme ili kad radim nešto stvarno ne žalim ni vrijeme, kako se kaže, ja recimo mogu neku pjesmu koja se meni sviđa, ali ne znam ni ja mogu raditi danima. Čak oko neke sitnice. I cijeli dan ne izaći studija, tako reći. Da. I nekad i danima. Da. Recimo, meni se desilo da sam ovu treću pjesmu sad koju smo dobre godine koja će sad izaći. Naprimjer, ja sam tu jedan uvod sam radio i učinilo mi se da nije bio dobar. I radio sam na novom uvodu sigurno jedno 15 dana. I nakon jedno 20-ak dana nazove me basista benda i kaže, meni je ova stara varijanta puno bolja. Kad sam nakon svog to brzo poslao da čuju, ja sam mislio da je to dobro, kaže, meni je stara varijanta bolja. I ja stvarno, nakon 15-20 dana, pustim tu staru varijantu koja je jednostavnija, onako, bolja. Da.
to je to. Da, da. Još za kraj, recimo, kako ovu našu zadarsku glazbenu scenu vidite? Znamo dobro da Zagreb ima svoj glazbeni lobi, Rijeka ima svoj glazbeni lobi, Split ima svoj glazbeni lobi, u koji se ne probijaju, možemo reći, ljudi baš previše iz drugih krajeva. Za glazbu u Hrvatskoj čini mi se da je uistinu potrebno da vas neko gura. Sad, da li bi to u Zadru bio primjerice, nažalost, prerano preminuli Tomislav Ivčić, koji je ono imao sve putove što se glazbe tiče otvorene. A kako vi doživljavate evo, naše zadarske pjevače? Pa, imamo i zvijezde. Iskreno rečeno, moram reći da je, s obzirom, da enormna je količina tu zvijezda iz Zadra. Da. I enormna je količina... Sve više i više nove generacije dolaze tu još. Mislim, nevjerovatno koliko tu ima glazbenika. Čak ima nevjerovatno koliko ima glazbenika koji nisu poznati, koji su vrhunski glazbenici. Ja sam, baš sam se ono, ne možeš vjerovati koliko taj grad ima nevjerovatno velik broj izbori glazbenika. Mislim, čak tako i u sportu kad gledam, ali kažem, po pitanju glazbene scene, mislim da je Zadar jedan od sigurno, ne znam da li je najvodeći grad. Sad ne računam, u Zagrebu je više ljudi ili u Splitu je također ogromno, jako puno dobrih pjevača, ali s obzirom da je Zadar relativno mali grad i za taj broj stanovnika enormno velik broj glazbenika. I to stvarno vrhunskih. Znači, nastavit ćete živjeti i raditi u našem gradu. Pa, tu sam sad, evo ja u Zadru sam, Zadar je stvarno moj grad, Čača mi je tu sahranjen, jel, i tu ću ostati do kraja života, sigurno. Lijepo čuti. Pa, mislim, narednih još, ne znam, ne koliko misliš da... 50-60 godina, da, što mi je ostalo, ću još u Zadru i... da, kako bi broj jedan iz onog starog stripa Alan Ford rekao, nemojmo spričavati majčicu prirodu, jel? Ograničavati majku prirodu, baš za Alan Forda, sjećam se toga. Vidjet ćemo se ponovo, znači čim novi spot izađe, javite nam se, a za sad hvala vam lijepa na ovom razgovoru, a sad ćemo za kraj vidjeti, možete se i zahvaliti našim gledateljima, prije to pozdravite naše gledatelje, onda ćemo idemo na spot. Ništa, lijep pozdrav svima, vidimo hvala. Se svakako i da. Čujemo se. Hvala vam lijepa, a sad za kraj razgovora čućemo vaš prvi hit Visokog leta, Potonem pa se podignem. Tvoji voljeli u grade su laž, o meni pričali. Nemoj me više zvati, te noći rekla si, rekla si, rekla si. Da ti stvarno pokažem, noća se duga, opet se.